Europska unija trenutno se nalazi u krizi i prolazi kroz promjene. Upravo na mladima leži odgovornost da preuzmu liderstvo te rade na izgradnji bolje budućnosti. Mladi bi trebali više sudjelovati u političkom životu, vježbati svoje govorničke vještine te stjecati nova znanja i iskustva. Samo kroz međusobno razumijevanje, komunikaciju te zajednički rad može se stvoriti bolja budućnost onakva kako svaka mlada osoba današnjice priželjkuje. Stoga vas sve pozivam da se prijavite na model Europske unije Strasbourg, koji čini jedinstvenu priliku da se upoznate s institucijama Europske unije te načinom na koji one funkcioniraju. Uzmite budućnost u svoje ruke, jer zapravo vi i jeste budućnost.